Namaste, voljeni i voljene, Božja ljubav neka je sada i uvijek u vama i s vama. Neka vas vaša Božja prisutnost, ja jesam, vodi ka tome da svako koji sluša ove riječi more zaista da proglasi, da ustvrdi: ja jesam ta ljubav, ljubav Oca Boga Majke, ja jesam koji jesam. Voljeni i voljene, danas bi se usredsredila na jedan najintimniji odnos, na odnos koji jeste alfa omega svih odnosa. To jeste jedan odnos koji je kod ljudi najviše zanemaren. To je jedan odnos koji je potisnut iz čovječijeg uma, koji je zaboravljen, koji je nekako potisnut tamo, eto, tamo. Ali, i zbog toga što je taj odnos tamo potisnut negdje, na nivoju neke podsvijesti ili čak nesvjesnoga, zato što je taj odnos zanemaren, nije hranjen s ljubavlju, sa pozornošću. Po tom odnosu se reflektuju svi ostali odnosi, ponajprije odnos do same sebe, odnos do vlastitih roditelja, obitelji, partnera i svih ljudi koje susrećemo na životnom putu i u odnosu, reflektuje se u odnos sa svim bićima, stvarima, pojmovima i tako dalje. Znači, voljela bih da skrenem vašu pažnju, vašu pozornost na vaše srce u ovom trenutku. Pa bih voljela da osjetite sada u ovom trenu vaše srce. Vaše srce koje još uvijek, unatoč svim životnim bitkama, zna voljeti. Prepoznaje šta je ljubav. Jako mu je poznat Gospodnji mir. To srce jeste vaša tajna odaja, sveti božanski dvorovi, gdje je na skrivenom obituje Otac Bog Majka, ja jesam koji jesam. To je taj famozni, gorući grm kojeg susrete voljeni Mojsija na gori. I kad Mojsija ugleda grm koji gori, priđe mu i odjedan puta proču se glas iz tog ognja svetog: Mojsija, stani, sazuj se, jer tla po kojima hodaš jesu sveta. I Mojsija posluša glas Svevišnjega i priđe mu. Glas u ognjenom grmu mu zboriše i dadoše mu neke savjete, upute u vezi sa oslobođenjem izraelskog naroda. I onda
dolazi do najuzbudljivijeg dijela, kada Mojsija pita glas u tom gorućem grmu: pa šta da kažem braći Izraelcima, koji Bog me šalje? I glas prozboriše: reci Izraelcima da te šalje, ja jesam koji jesam. I to ime je moje ime navijeke, za sve generacije da se me sjećaju. Tako, voljeni i voljene, voljela bih da skrenem pažnju na tog voljenog oca, na taj voljeni gorući grm. Svi koji ste proučavali učenja uzašlih majstora, ili čak ako ste gnostički proučavali Bibliju, ako ste išli u dubine Duha Svetoga, trebalo bi vam postati jasno, trebali bi doživjeti unutrašnju spoznaju da ta tajna odaja, skrivena odaja jeste srce. A taj gorući grm koji govori Mojsiji jeste plamen u srcu. Plamen kojeg uzašli majstori nazvaše sveti trostruki plamen, koji sam po sebi tvori sveto trojstvo Oca, Sina i Duha Svetoga. Znači da svako između nas u sebi ima najintimniju tačku vlastite svijesti, vlastitoga pića, najsvetiji hram igdje sagrađen na nebu i na zemlji. To jeste tijelo čovječije i najljepše sagrađen oltar u srcu, u tim tajnim odajama, gdje Otac sve čuje i sve usliši što od njega zatraži, voljeni, voljena, sin, hći. I tu u središtu te tajne odaje plamti sveti trostruki plamen, to jeste živo prisustvo Boga Oca, Sina i Duha Svetoga. Jednom riječju, Boga ja jesam koji jesam. Voljeni, pokušajte osjetiti u ovom trenu to živo prisustvo, živi plamen koji nikad ne umire, koji nikada ne prolazi, koji vazda samo jeste. I taj odnos kakav imamo sa tim plamenom, znači sa Bogom, ja jesam koji jesam, koji biva i djeluje u srcu našemu, tako se reflektuju svi naši odnosi. Znači, koliko je slab naš odnos, koliko je zanemaren, tako se to reflektuje preko svih ostalih odnosa i veza. Ako zaista se produbite, ako zaista dolazite ka tome plamenu bez ikakvog straha, puni sigurnosti, pouzdanja, sa sviješćom da znate da taj Otac koji biva u srcu vašem nije sudija, nije onaj koji kažnjava. Ako ste dovoljno u duhu drski da priđete
u tajnim odajama ka tome svetome plamenu, dragome Ocu, ja jesam koji jesam. Ako ste dovoljno neustrašivi, hrabri, da kažete, idem pred voljenoga Oca, ja nemam šta skrivati pred Ocem mojim, On tako i tako sve znam. Ako sa tom sviješću, sa tom sigurnošću ulazite pred najsvetije od najsvetijeg, pred najsavršenije od najsavršenijeg, ako dozvolite da vas magnet toga prisustva samo potegne u samog sebe, vi ćete uistinu spoznati tu neograničenu ljubav voljenoga Boga Oca Majke, ja jesam koji jesam. To je nešto što je iznad svakoga shvaćanja. Uspostaviti taj najintimniji, najorgazmičniji odnos sa živim prisustvom ja jesam u srcu ne može vam niko na zemlji pa ni na nebu dati. Nijedan guru, nijedan šaman, nijedan svećenik, čak ni anđeli, ni arhanđeli, ni serafi, ni kerubini, ni Elohimi, niko, jer to je najličnija, najosobnija stvar između tebe kao sina ili kćeri Božje i voljenoga Oca Majke, ja jesam koji jesam. Zapravo, između tebe i ja jesam koji jesam ne smije da niko stoji. Niko ti ne može dati Oca, Boga, kako god. Niko te ne može privesti k njemu, jer on biva u srcu tvome. I kroz najdublju intimu ti daje spoznaju, iznad svih spoznaja, da ti si njegov jedinorođeni sin. Kako može, možda se pitate, kako može da bude 7 milijardi i još nešto ljudi, pa da svi su jedino rođeni sin Boga, ja jesam koji jesam. Voljeni, ako zaista iskreno pristupite ka tome najsavršenijem od najsavršenijog, ne vjerujte mojim riječima, nego probajte. Uđite, zaronite u svete dubine prisustva Duha Svetog koji jeste ljubav. I u tom prisustvu i vođenju Duha Svetoga vi spoznajete tu izreku koju ja jesam koji jesam adresira tačno na vas, zapravo na tebe, kao pojedinca. I on je onaj u tebi koji ti veli: ti si moj jedinorođeni sin, kojega se veselim, kojemu se neograničeno radujem. Zato voljeni i voljene, ako zaista želite spoznati Božju prisutnost, ja jesam, Boga Oca Majku, ja jesam koji jesam, Ehejeh, Jahve, kako god to slavi, morate brisati sve programe u umu svome. Ko je to Bog? Šta je to Bog? Kakav je Bog po svojim vrednotama, vrijednostima? Kakav je to Bog? I kako se on manifestuje? Znači, isklopimo svako umsko osjećanje Boga kao nekoga što je odvojeno od nas i u biti bilo kakav umski sklop, predstave, razmišljanja,
sve naučeno, sve pročitano je treba umaketi da ne stoji ispred tebe i Oca tvoga. Znači, ako želite najorgazmičniji, najčistiji odnos sa Ocem, ne smije da stoji ništa i niko između tebe i tvoga voljenog Oca, ja jesam koji jesam. Znači, svaku definiciju o Bogu, božanskom i Božjem, treba da brišemo. Treba da prepustimo jednostavno da oganj Duha Svetoga sve to jednostavno preobrazi u svjetlo. I da, to nije ništa komplikovano. To je zapravo najjednostavnija stvar. Znači, Boga je treba očistiti. U navodnicama govorimo očistiti. Od svih mogućih percepcija. Da bi mogli zaista na najindividualniji način, na najtajnovitiji način, preko unutrašnje samospoznaje, osjetiti Boga, biti ga svjestan kao neizrecivoga, kao nedokučivoga, kao neshvatljivoga, neopipljivoga, kao onoga koji samo jeste, kao što njegovo ime samo po sebi govori. Ja jesam koji jesam. Mogli bi ovako. Ja jesam što jesam. Što god da danete, uvijek je ja jesam. Ja postojim. Ja obitujem. Ja jesam. Ako vam je teško osjetiti, doživjeti i percipitirati neizrecivo, onda samo kontemplirajte u srcu svome na Božje ime ja jesam ili ja jesam koji jesam. Ali svim srcem i sa svom strašću priđite u toj kontemplaciji ka tome svetom trostrukom plamenu i svim svojim žarom dozvolite samim sebi da doživite puninu punine toga presvetoga imena iz kojega si ti, ja i svako i sve stvoreni. S tim imenom smo mi jedno. Iz njega smo izašli, u njemu jesmo, zbog njega djelujemo i njegovo ime kreiramo. I sve što jeste, jeste, ja jesam koji jesam. Jer najintimniji odnos dosegnuti sa ja jesam koji jesam, sa voljenim Bogom Ocem, ne može se ako su prepreke, ako su mentalni filteri koje smo ugradili kao programe, da li iz religije, da li iz nekoga osobnog iskustva. Mnogi ljudi će reći Bog je ljubav, Bog je neograničena sloboda, Bog je čistost, Bog je nevinost, Bog je to i tako naprijed. Ali da li zaista ti imaš iskustvo, spoznaju i iskustvo da možeš da tvrdiš, uistinu tvrdiš da je Bog ljubav, da je Bog sloboda, da je Bog šta god da jeste što ti misliš da jeste On. Uđi u neizrecivo. Očisti Boga od svih svojih percepcija i predstava, svakog razmišljanja
i svih svojih osjećanja i emocija. Dozvoli si biti prazna čaša. Uđi pred njegovo prisustvo, u srce svoje, tamo gdje se ti i Otac na skrivenom. I kako bješe Isus obećao, sve što na skrivenom zatražite od Oca, ja jesam koji jesam. Budite sigurni, ne da ćete dobiti, da ste već primili. Da ste već primili. Jer sve što je Otac, to jeste i sin ili kći. Sve što Otac ima ili posjeduje, to isto ima i posjeduje sin ili kći Boga. Ali pazite, govorim sin ili kći Boga, ne robovi i ne najamnici. Toga ćemo se malo kasnije dotaći. Ali, prazna čaša. Prazna čaša je i tijelo oslobođeno, ispraznjeno svih dogmi, svih mogućih religijskih koncepata, filozofskog koncepta, teološkog i bilo kakvog koncepta koji proizlazi čovječije svijesti o Bogu. Pa te pitam, da li si zaista toliko hrabar da zapustiš Boga u kojega si vjerovao, kojemu si se klanjao ili kojega si mrzio ili čak zatajio da ga nema? Ali tog mentalnog Boga kojeg si stvorio, sa prihvaćanjem ili nijekanjem njega, da li si u ovom trenu sposoban ga osloboditi iz sebe i napraviti mjesto za istinitog Boga, za istinitu spoznaju Boga Oca? Da li imaš te hrabrosti? Da li si zaista Božji sin ili si rob ili si najamnik u kući očevoj? Vidiš? Ti moraš, i jedino ti, nijedan svećenik, učitelj, niko, ni na nebu ni na zemlji, ne more ti reći što jesi i kako se ti osjećaš. Da li se ti osjećaš i prihvaćaš sebe kao roba kojemu treba gospodar, a gospodar robu zapovjeda. Pa pritom, ako zapovjed nije dobro izvršena, kažnjava ga. To je svijest nekog Boga u suradnji sa sinom koji jeste rob. Onda imamo drugu percepciju, najamnik. Niko vam ne more reći da se vi osjećate najamnik ako sami to ne prihvatite i tako živite. Što bi značilo da je vaš gospodin Bog mudri trgovac, koji uvijek on pobjeđuje i dobiva, a vi ste uvijek iskorišteni i dobiva mrvice sa stola. Da li si ti najemnik u kući Božjoj? Najemniku trebaju trgovački bogovi koji trguju sa njime. Ako ovo učiniš, ovo ćeš i dobiti. Koliko daš, toliko i primiš. Sve je tu u svijesti toj po zaslugama. Koliko daš, toliko ćeš i primiti. Ali ajmo sada krenuti do trećega. Sin kći Božja. I ponavljam ono samo što je Isus rekao. Ja jesam u Otcu, Otac je u meni. Sve što Otac ima, imam i ja koji jesam.
sin kći Boga, ima svu djedovinu u svome Ocu Bogu. I ko zaista traži Božje kraljevstvo koji jeste, ja jesam koji jesam, njemu će biti nadodano sve. I kao što Isus reče, najprije tražite njega, znači Božje kraljevstvo. Sve ostalo ćete primiti, u izobilju život ćete imati. Ali ne brinite šta ćete jesti i piti, ne brinite šta ćete obući i obuti. Ne brinite na što ćete leći i spavati. Ne brinite za stvari koje su vanjskog porijekla. Mislite da vaš Bog, Otac, ja jesam koji jesam, ne zna šta vama treba? Pa se ugledajte na ptice nebeske. Da li one siju i žanjeju? Da li je iko ljepše obučen od bilo koje ruže na travnjaku? Kao što reče Isus, ni Salomon u svom sjaju nije bio tako lijep kao što neka lilija tamo na travi. Pa eto, zar mislite da Bog koji stvori sve, pa također i ptice nahrani i najljepše obuče ruže i cvijeće na travnicima majke zemlje, zar vi koji ste sinovi i kćeri Božje ne bi pobrinuo za vas? I ne to tek tako kao za robove i najamnike, nego tako da sve što Otac ima i sin, ima kći. I Bog koji jeste, ja jesam koji jesam, a onaj koji se osjeća kao sinom ili kćeri Božjom, on zaista može slobodno da proglasi, osjeti, bude svjestan u cijelosti, da odgovori na zov Boga Oca, sa time samo što potvrdi najjednostavnije: Oče, ja jesam. Voljeni i voljene, najvažnije je u bilo kom duhovnom iskustvu, ali ovdje govorimo o iskustvu nad iskustvima, o odnosu iznad svih odnosa, o porijeklu svih porijekla. Govorimo o samome izvoru koje nije tamo negdje u nekoj dimenziji, na nekom nebu 7., 100. ili 1000, kako god. Govorimo o jednom centru. Govorimo gdje se sva vremena i svi prostori slijevaju u jedan. Gdje biva i djeluje ta vječni sada i sve prisutnost ovdje, to jeste vaše srce. Ali ne govorimo o srcu koje je napunjeno žalošću, bijedom, razočaranjem, osjećajem krivice ili slično. Pustimo to shvaćanje čovječijeg srca koje zapravo jeste solarni pleksus. Govorimo o srcu u grudima, o centru tvoga bića koji jeste, ja jesam koji jesam. S njim u najintimnijem odnosu možete da plačete do beskraja, jer s njim plakati znači oslobađati se, priranjati uz njega. Samo plivajte i duboko zaronite u to srce, ne bojte se. Tu ne možete da se potopite. Sve što se potapljate dublje bolje za vas, jer prelazite najprije iz svijesti roba u svijest najamnika i sve što dublje idete dolazite u svijest Sina Božjega. Što zapravo i jeste. Pa kad je već Otac nedefiniran, nedoreciv, neizreciv, nedokučiv
neshvatljiv, neopipljiv. Zašto onda ti koji jesi, koji se osjećaš da si njegovo dijete, njegov sin ili kći, zašto se onda ti definišeš, označuješ, lijepiš razne etikete na sebe, a pri tome zlostavljaš riječ Gospodnju ja jesam? Pa zamisli, ali bez krivnje, bez tog osjećaja krivnje, koliko puta si upotrijebio riječ ja jesam, a pri tome izgovorio svakojake negativnosti. Gledaj, taj Otac koji biva u tebi, on ne gleda na to. On ti je, ako već želiš čuti, oprostio već mnogo prije nego što je bila greška, takozvana greška, učinjena. Dozvoli ući u tu jedinu strast. Pa moći ćeš onda shvatiti i spoznati da baš i nije teško biti u svijetu i od svijeta.